Tiče se natječaja za ravnatelja, odnosno ravnateljicu Muzeja za suvremenu umjetnost, odnosno MSU-a. Naime, upravno vijeće MSU-a je predložilo Vesnu Meštrić za novu ravnateljicu. Tu odluku je upravno vijeće donijelo jednoglasno, što znači ne samo da su za tu odluku glasali predstavnici grada, nego i predstavnici radnika u samom muzeju. Na natječaj su stigle tri prijave, Vesna Meštić, Leli Topić i Kristijan Ratmajera. Međutim, jedino je upravno vijeće utvrdilo uz pomoć stručnih službi da je jedino prijava gospođe Meštić bila, što se tiče sve dokumentacije propisane, da je sva dokumentacija koju priložila bila u skladu sa uvjetima natječaja, te stoga upravno vijeće zapravo nije uzelo prijave ostalih dvaju kandidata u daljnje razmatranje sukladno uvjetima natječaja, iako bi naravno i njima i nama bilo drago da su sve tri prijave bile potpune. Tako da evo, najviše možda evo bi možda izdvojio muzej u zajednici iz njenog programa gdje se upravo ističe suradnja sa drugim muzejima, sa drugim organizacijama nezavisne kulture, upravo sa školama, fakultetima te drugim nekako sa sadržajima koji će biti posebice edukativni, a koji će provoditi MSU. Znači, javni poziv je bio, mogu su se svi javiti i s druge strane, podsjetit ću još jednu da cijena koja je sada ugovorena je manja od cijene koja nam je dosadašnja tvrtka ponudila prije samo nekoliko mjeseci. Tako da recite gdje je ta bolja cijena i zašto se te tvrtke nisu javili. A koja je alternativa s obzirom da je postavljena strpara smećem i da ona prijatno ne može biti u funkciji. Neće biti u funkciji dok će se tamo provoditi sanacija što će trajati mjeseci ili manje. Alternativa u tom smislu nije. Kad očekujete normalizaciju ovog alternativa? U tom slučaju su sada da li ne znam kako je više? Godina, pola godine? Ne, rekao sam već da je sav zaostatak prošli tjedan kupljen i da je u tom smislu normalan redovan odnos bio otpada već ovdje. Ne bih rekao da su nas nazvi izvanredne mjere, nego naprosto ustanova upravljanja sportskim objektima je za hipodrom donijela novi pravilnik o boravku konja, koji se kontrolira boravak konja na hipodromu. Temeljem tog novog pravilnika su ponuđeni novi ugovori korisnicima bokseva na hipodromu, kojih ima oko 140. I većina njih, dakle njih stotinu, je prihvatila te nove ugovore, izuzev jednog posjednika koji je u 40 preostalih bokseva. Pretpostavljam da znate o kome se radi i evo sada čekamo zapravo da on ili preuzme te svoje konje, za što mora prethodno dokazati vlasništvo, ili da pristane na nove ugovore i onda korištenje svih usluga koje je hipodrom nudi. A s druge strane, što se tiče samog grada, to smo već najavili, da krećemo u program zajedno sa UNICEF-om suzbijanja vršačkog nasilja u svim i u većini zapravo zagrebačkih škola, nakon što isto nije bilo koliko više od 10 godina.